Osjeti, udahni, pogledaj, okusi, dotakni, osluhni. Neka sva čula uživaju. Tako svoje goste na svoj otok pozivaju Lošinjani. Pozivaju ih na otok Lošinj, otok vitalnosti. Otok Lošinj i Lošinjski arhipelag nisu slučajno prozvani otokom vitalnosti. Između ostalog, na susjednom otočiću Iloviku žive ljudi koji su najdugovječniji u Europi. Ne samo u Europi, među najdugovječnijima su na svijetu. Da Lošinj i susjedni otoci nevjerojatno blagotvorno djeluju na zdravlje, uvjerili su se davno mnogi. Između ostalog i bečki liječnik, priznati klimatolog dr. Konrad Klar. Njegov je sin obolio od teške bolesti dušnika. U potrazi za spasom i lijekom za svoje dijete, dr. Klar je došao u Mali Lošinj i njegov je sin za samo 3 tjedna potpuno ozdravio. O čudesnoj moći otoka dr. Klar pričao je svom bečkom kolegi, otorinolaringologu dr. Leopoldu von Schretteru, koji je oduševljen tim podatkom posjetio Lošinj. Tu se upoznao s lošinjskim profesorom Ambrozom Haračićem, koji je provodio istraživanje o klimatskim osobinama Lošinja. Na temelju tih istraživanja Mali i Veli Lošinj proglašeni su 1892. godine, prije točno 120 godina, klimatskim lječilištima i oporavilištima. Prvo što Lošinj ima, to su prirodni ljekoviti činitelji, to su morski činitelji u koje dolazi i klima i čisti zrak i posebno raslinje i morska voda i kretanje. I kada čovjek iz nekog grada ili iz mjesta u kome nema toliko prirodnih činitelja dolazi kroz svoj godišnji odmor ili u neke druge svrhe, naročito kada boravi duže od tjedan ili 2, onda će se opaziti da i lakše diše. Lakše se diše sigurno i radi bogate borove šume na Čikatu, jednog od simbola Lošinja. Pod vodstvom profesora Haračića još 1886. godine osnovano je Društvo za pošumljavanje Lošinja, a samo u prve 4 godine posađeno je 250.000 sadnica bora, a kasnije su lošinjski pomorci donosili sadnice bilja sa svih strana svijeta. Blaga klima tipična za Lošinj, aerosol iz mora, miomirisi brojnoga bilja i puno šume idealna su kombinacija za zdravlje. Upravo zato je dokazano mjerenjima da se već nakon 7 dana boravka na Lošinju kapacitet pluća poveća. I to nije izmišljena priča. Naime, u kampu Čikat provedeno je istraživanje spirometrijom, odnosno gostima je mjeren kapacitet pluća pri dolasku i odlasku iz kampa. Podaci dokazuju povećanje kapaciteta pluća. To je jedna od činjenica koja se može staviti i u prospekt, a kad nešto piše u prospektu, onda će to i na turističkim sajmovima biti, možemo reći, još jedan jezičak na vagi dolaska u Lošinj, a to je da će se i te dišne funkcije poboljšati. Lošinj je vrlo bogat biljnim svijetom. Ima više biljnih vrsta nego cijela Velika Britanija. Na otoku se može naći 1018 biljnih vrsta, od čega 230 ljekovitih. Velik dio lokalnog bilja može se vidjeti u Lošinjskom miomirisnom vrtu. Kad smo krenuli, onda smo prvo cijelu ovu površinu očistili i do temelja i da bi napravili ove gromače kako što su se nekad gradile i zasadili bilje koje smo donijeli iz naših šuma, pa smo donijeli kadulju, smilje, buhač, origano, brden, smrike, mirte, sve smo to pokušali donijeti ovdje i zasaditi i evo, jako se dobro primilo i sad se razmnožava da ga čak moramo veći čupa i reducirati. Upravo bogatstvo biljnim vrstama razlog je što se Lošinj danas pozicionira kao centar aromaterapije. Lošinj je poseban zato što je Lošinj mjesto koje je najbogatije sa ljekovitim biljkama, koje je najviše naseljenih ljekovitih biljaka. Međutim, ono što je spoj na Lošinju, to je more. Jer aerosol morski već ima puno više prednosti i kada je on obogaćen sa eteričnim uljima, onda zapravo imate spoj u kome i produbljujete disanje i poboljšavate ga, ali djelujete i antimikrobno, djelujete da sprječavate nekakve alergije, ali djelujete ono što je jako, jako bitno danas, to je antistresno. Na otoku je organizirana i škola aromaterapije.
Aromaterapija je jedna nježna metoda održavanja zdravlja, ljepote, vitalnosti. Lošinj se pozicionirao kao centar aromaterapije upravo zbog toga što evo svi sudjeluju u toj priči i zbog toga što ima dobru podlogu. Evo kao što sam rekla, i inicijativu turističke zajednice i biljnu raznolikost i tradiciju lječilišta. Za školu aromaterapije stanovništvo Lošinja više je nego zainteresirano. Ja sam najmlađa učenica ovdje i došla sam uživati s ovim prekrasnim mladim ženama. Na Unijama imam vrt, imam jedan prekrasan otok, barem meni, dovoljno divlji da potakne u vama neka razmišljanja i tu ljepotu, dovoljno prirodan i nezagađen da su najzdravije trave tamo i da se može normalno i prirodno živjeti, pogotovo u mirovini. Svašta smo naučili, svašta, od francuske kozmetike, engleske kozmetike, kroz domaće kozmetike, aroma tretmana. Ja ću raditi kao terapeut u hotelu Punta, u njihovom wellnessu, pa sam došla naravno proširiti malo svoje znanje i zapravo jako uživam ovdje. Nije teško, vrlo je zanimljivo, tako da i ono što je teško nije teško naučiti. U salama za sastanke, u glavnoj TV sali, u čekaonicama za prijem pacijenata. Primijetili smo kad smo koristili difuzore i eterična ulja, limuna, naranče, slatke naranče i mandarine, primijetili smo da se je u tim prostorijama smanjila nervoza, da je pozitivno to djelovalo na naše pacijente i da su u krajnjem slučaju gosti bili jako veseli. Turističko društvo u Malom Lošinju osnovano je prije točno 125 godina, kada su njegovi članovi dočekali i pratili austrijskog prijestolonasljednika princa Rudolfa na njegovu usponu na Osorščicu. Lošinj je prvi hrvatski turistički otok, ima 127 godina organiziranog turizma. Prije Prvog svjetskog rata ovdje su ulagale vrhunske banke, reprezentativno osiguravajuća društva i brojni ulagači, a recimo 1913. godine ovdje je zabilježeno 8,5 tisuća gostiju i 250 tisuća noćenja. Nekad davno gostima nije bilo važno more i sunce, već upravo blaga klima i priroda. Zato je na Lošinju nekad turistička sezona trajala od 31. listopada do 1. svibnja. Nakon toga gosti su bježali od sunca u Alpe. Danas je skroz drugačije. Danas imamo preko 2.200.000 noćenja. Imamo preko 250 manifestacija godišnje. Razvijamo nove turističke proizvode, potičemo emocije naših gostiju i borimo se na vrlo konkurentnom turističkom tržištu. Borimo se za povjerenje gostiju, borimo se za dobar odnos cijene i kvalitete, za visoku kvalitetu usluge koju moramo pružiti. Zahtjevi gostiju su sve viši i pred nama su sve veći izazovi. Kako bi se odredio budući razvoj otoka, Institut za turizam izradio je projekt održivog razvoja turizma na Lošinju. Nama je povjeren taj zadatak da osmislimo zajedno sa naravno lokalnom zajednicom program održivog razvoja održivog turizma. Vjerojatno je zaštita prirodnog okoliša, zaštita prostora ključna stavka u cijelom tom projektu. Znači ne raubat prostor, već nastojat razvoj zadržati u nekim već načetim zonama, njih bolje koristiti, dulje ih koristiti tokom godine i zadržati izvornost prostora u najvećoj mogućoj mjeri. Ja mislim da je ovo stvarno jedan izuzetan prostor. To je toliko lijep prostor da mi mu dugujemo ovo što radimo i bio bi stvarno grijeh učiniti išta suprotno. Prekrasan je. Naravno da bi ga preporučila, možda najviše od svega bi ga preporučila sebi na neko dulje vrijeme. Brojni stručnjaci u turizmu slažu se sa zaključcima tog projekta da je Lošinj na dobrom putu razvoja. Taj slogan otok vitalnosti upravo sam doživio na sebi samom. Kad cijeli dan hodate, kao i vi ste bili u raznim povjerenstvima po Hrvatskoj i umorni se i tako dalje, došli smo ovdje u hotel negdje u 10, išli smo se kupat dole, odmah sam se
reku pero što bi se reklo, onda u pješačenju kroz ove predivne šume, u razgovoru, kontaktu s ljudima stvarno vidim da Lošinj živi turizam. Oni žive turizam, svi su kao jedan i zato tvrdim da ovaj ambiciozni plan koji imaju da će ga ostvariti i upravo im tu Hrvatska turistička zajednica već godinama daje stvarno pomoć, izvanrednu suradnju imamo. Prekrasan otok sa dugom turističkom tradicijom, prekrasnim plažama, sa prekrasnom klimom, mislim, ljudima. Lošinj stvarno nije teško voljeti. Mislim da je na jako dobrom putu. Mislim da je više manje postignut konsenzus oko toga u kojem smjeru se želi ići i da se sustavno radi upravo na tome da se istigne tamo kamo zapravo namjeravaju. Jel? Evo, mi u institutu u tome pomažemo koliko možemo i zbog toga smo jako zadovoljni i sretni. Krasno sunce, more, mio mirisi, aerosol u zraku i zaista to čovjeka čini da to bude otok vitalnosti, šta je slogan otoka Malog Lošinja i evo to mi je izuzetno drago da evo i danas ovaj hotel ovako veliki i otvoren, da ima mnogo gostiju, prema tome to su prepoznali i gosti i Lošinj postaje zaista jedna prepoznatljiva destinacija ne samo na hrvatskoj obali Jadrana, ne samo u Primorsko-goranskoj županiji, nego mogu reći na čitavom Mediteranu. Lošinj ima tu netaknutu prirodu, on je ono što sam i malo prije rekla, zaista otok vitalnosti, ima ogroman potencijal za nastavak razvoja turizma, ali po principu održivosti. Mislim da je to neophodno i ovaj projekt koji je turistička zajednica i grad Lošinj pokrenuo u suradnji s Institutom za turizam, mislim da vodi upravo na taj put i evo mislim da je to zaista put kojim je potrebno da Lošinj nastavi ići dalje. Stanovnici Lošinja žive za turizam i od turizma, a svaki 10. stanovnik Lošinja je iznajmljivač. Sad kad sam dolazio ovdje u Lošinj, vidite, optički vidite sklad između onoga što čovjek stvara i prirode oko njega. Drugo što ga čini posebnim su ljudi koji su mu na čelu. A oni ljudi koji su mu na čelu su odraz sigurno volje stanovnika koji su birali te čelne ljude, bilo kroz za vijeće turističke zajednice ili za gradsko vijeće. Znači da su ti ljudi slika njih, onoga što oni žele pokazati da jesu. To je meni dojam Lošinja i zato je Lošinj poseban, doista poseban. To je otok u kojem je od građana anketirajući njihovo raspoloženje, njihovo razmišljanje, krenula inicijativa da se stvori jedan realan, racionalan, po meni u relativno kratkom vremenu izvodiv program u kojem bi se sačuvala ta jedna dobra ravnoteža između kulturoloških, civilizacijskih potreba stanovnika koji ovdje žive i njihove potrebe da se zaradi novac od najvažnije grane koja nije sama sebi svrha, dakle ne da sama sebi proizvodi dakle dohotke, nego je i multiplikator jer ona otvara perspektivu mnogim drugim djelatnostima. Da bi nastavili s dosadašnjim razvojem turizma, pred Lošinjem je mnoštvo planova. Mi smo krenuli na jedan veliki projekat uređenja rive Priko, to je projekat težak preko 30 milijuna kuna, gdje ćemo praktički s tim dijelom projekta grada zatvorit ćemo jednu vrlo važnu stvar, ekološku stvar, a to je da više praktički ispusta kanalizacijskog ili bilo kakvog drugog fekalnih voda nema više u podmorju, dakle luke grada Malog Lošinja, što automatski smo stvorili jednu dobru kvalitetu mora za nautičare koji će se tu upravo privezivati, što do sad nije bio slučaj te kvalitete. Dakle, jedan vrlo značajan veliki projekat koji se financira od strane grada, Svjetske banke, ministarstva. To je jedno. Drugo je, idemo upravo na novu knjižnicu i biblioteku. To je projekat vrijedan 6 milijuna kuna, gdje ćemo upravo imati kutak za strance, za goste, za djecu, dakle da mogu i na stranim jezicima pročitati tisak, pročitati neku interesantnu knjigu u slučaju da je loše vrijeme negdje, da mogu doći negdje, dakle i s tim biti. A jedna od svakako stvari bitnih koja je vezana na taj baš
ekološki sustav i tako dalje, je deponija, moramo ne zaboraviti da je deponija praktički 200-300 metara zračne linije od hotela, hotelskih kuća. Tako da smo mi prionuli da što prije riješimo pitanje rješenja tog deponije. Mi smo dobili preko 12 milijuna kuna od Fonda za zaštitu i mi krećemo ove godine dakle na rješenje kompletne deponije, znači gašenje, sanacija i reciklaža što većeg dijela dakle smeća i onaj minimalni dio koji će se naravno kasnije prevoziti u Marišćinu, u Primorsko-goransku županiju. Pred Lošinjem je još jedan veliki projekt, Muzej apoksiomena, koji će ubrzo biti otvoren. Naime, osim na turističku, Lošinj je ucrtan i na svjetsku arheološku kartu, jer je u Lošinjskom podmorju pronađen jedinstven antički kip iz 2. ili 1. stoljeća prije Krista, apoksiomen, najbolje sačuvan od svih 8 dosad poznatih varijacija prototipa apoksiomena. Lošinj su dosad posjetili mnogi kraljevi, carevi, državnici i brojni velikani. Iz godine u godinu posjećuje ga sve više gostiju. Nema razloga da to ne učinite i vi i da osjetite sve blagodati otoka vitalnosti.